I treću stvar koju bih htio se osvrnuti, koja mi se čini jako bitna. Sabor prestaje s radom 15.7. Sad nismo radili 10 dana. 15.7. do 15.9. Dva mjeseca mi imamo godišnji odmor. Od čega, pitam vas? Država se nosi sa inflacijom preko 10%. U Europi nam rat kuca na vrata. Mi se raspuštamo, idemo dva mjeseca na godišnji odmor. Pitam premijera Plenkovića, pitam Jandrokovića, predsjednika Sabora, pitam HDZ. Pa zar ne bi bilo primjereno prema hrvatskom narodu raditi ova dva mjeseca, napraviti reforme od zdravstva, od poljoprivrede, gdje nam kuca možda i glad za 6 mjeseci, poskupljenje cijena, energenti. Zar ne bi Sabor trebao izvanredno zasjedati ova dva mjeseca, ne ići na godišnji odmor? Ja sam generacija koja je 1991. godine nije imala jednog dana godišnjeg odmora, 1992. nije imala dana godišnjeg odmora i nije mi žao, borio sam se za Republiku Hrvatsku. Zar ne osjećaju oni potrebu da bi trebali jedan godišnji odmor dati hrvatskom narodu, povući prave promjene, povući prave reforme, ako sad nije vrijeme kad je, kažem, Europa u ratu, kad se vodi na europskom tlu, se vodi brutalna agresija Rusije na Ukrajinu i gdje je sve otišlo od cijena energenata, cijena goriva, hrane, zar ne bi bio sad trenutak da se nađe konsenzus i da se idu napraviti prave reforme gdje novci cure iz proračuna od ministarstva zdravstva do svih drugih ministarstva gdje curi novci na sve strane. Ako oni tu ne vide da bi to trebalo napraviti, onda toliko o ljubavlju prema hrvatskom narodu i prema hrvatskoj državi.